zahvaljujem. Kolege, dragovoljci, veterani, prijatelji, nažalost ja kolegica, ovdje pa kažem kolegice, načelnika otišao, pozdravljam radno predstavništvo, pozdravljam trojicu još kandidata, svojih prijatelja, sve vas skupa ponovno zajedno pozdravljam. Ja se zovem, mislim da znate ovdje, bar vas pola nedjelje u Bogšću, dolazim iz Ljutoga Doca, rođen sam 64 godine, imam 4 djece i mogu se pohvaliti, imam dvoje unučad, ja sam djed. Ali imam volju da budem kandidat, da budem kandidat za poznati referendum. Ovoliko o meni. Moj ratni put je počeo 90. godina u HOS-u. Bio sam u HOS-u. Po prestanku HOS-a sam prešao u samostalnu Širokobriješku, tu smo uđa povjednice u Drahom i Vidu, ovi koji su živi. 90. godine sam, mislim da je to bilo ovdje na stadionu Pecari, kad je bilo prostorjavanje, tada sam prešao u izviđače sa pokladnim vladinom stokom, bio sam zapovjetnik satnije izviđača. Moj ratni put je završio od Malovana, Presa Šulice, na Maloj Manjači. Na Maloj Manjači sam 90. Potpisom Daytona sam se vratio kući, zajedno sa većinom vas ovdje koji niste otišli kasnije prosvjetom vojsku. 33. i 6. sam razdužio oružje, jer sam bio voljan biti više u uniformu. Toliko o mom ratnom putu, a sada nešto malo u udruzi. Ovo je našoj udruzi. Pa ja bi osobno promijenio ime ovoj udruzi, ja bi joj dao da se lijepo potpila sa udrugom od vlade, gore ovoga bjega, da kaže ovo je udruga ostavljeni dragovoljaca i veterana ili zaboravljeni dragovoljaca i veterana. Neka su nas, ja bi to rekao ovdje sad na dotičicu, neka su nas tapšali po leđama i govorili, ajte, a u sebi su govorili budale ginite, a mi smo našu djecu u Austriji i školovali. Danas mi smo imali teret oko rata, utek. On mi voli danas nema. Većina je rada. Ne ide li kojim sredi daleko, ispoče da je politički govor, 5 minuta ističe. Osobno ću, ako budem izabran rad u ovoj udruzi, obzirom predsjedniče, dosadašnji, ova udruga ima neka primanja onako od općine, od grada, ima. Osobno ću raditi bez novaca, volontirat ću, jer imam mirovinu. Volontirat ću za ovu udrugu. A sve novci koje ostanu od moje plaće, nek odbor odredi kome će ići. Kome je najpotrebitije. Hvala vam. Evo ja za sve pozdravim dragi suborci i kolege. Hoda na radno predsjedništvo. Ovo je uvijek teško, nepripremljen izaći. Bez obzira što smo morali doći, pripremljeni sve. Šta tada, znači govorit ću osjeća. Boro Krkaško me ne zna, vjerujem da me neki i ne zna da imali su priliku možda i par zadnjih godina, mogu čuti nešto o mene, ali potpuno uopće, što kažu, ne pa ti. Šta kazati još, oženjen, 4 djece, što se tiče mene, od prvih dana sam uključen u postrojbe Širokobriješkog topništva i tu sam počeo i završio karijeru. Ratni put je tu bio i završio, obnašao sam razne dužnosti, od najniže pa mogu kazati izašao sam sa zapovjednim dužnostima do razine zapovjedništva brigade kao komisar. Posle rata, znači bio sam djelatna vojna osoba i tako sam i završio karijeru vojnu prije vremenim umirovljenjem, neplanirano. Ali tako je to završilo i danas sam u mirovini. Znači, bio sam primoran isto kasnije se školovati, jer nije moje obrazovanje zadovoljavalo te dužnosti koje sam našao, pa evo, za nitu se nisam proslavio kad se tiče karijere. Školovanje se nastavio i nakon umirovljenja, znači nisam mogu sjetiti dokuće, aktivirao sam se vam u društvenoj zajednici, na jutro svojoj, pa evo sad sam završio. Zadnje što odnošao sam vijećnik u Gradskom vijeću,
znate svi da sam predsjednik odbora za branitelje, znači usko vezan opet za moju karijeru, bivšu. Koliko sam tu dao doprinosa, koliko mogu, iskreno sam nastojao neke stvari da su promijenili, koliko sam uspio, vi to sami pacijente. Kad je u pitanju kandidatura, i tu ću biti iskren do kraja, znači nisam se nametao ni tu jednostavno okolina i nagovor i šta ja znam, ljudi su valjda prepoznali nešto u mene da je moglo neke stvari pokrenuti, koliko ako me izabirete, koliko će ja u tom uspjeti. Ja to ne znam u ovog momenta, znam da ću ako budem dat sve od sebe, neću, jer to znam, neću nikad nikoga nastoji da nulijeti nikoga, znači stil rada će biti okupljen. Vrijeme tu je bilo, kad, ako imamo podjelu, unutar nećemo ništa, ako smo jedinstveni, možemo mi neke stvari, koliko možemo, samo je ljudi išće na suradnju, to posjeća. A šta će biti? Evo, ako se izabere, vjerujemo dobave za, ako ne izabere, i tu ću biti iskren, ne bi se razočarao. Ja vam se zahvaljujem. Uvaženi zastupnici, kakav bi to ja bio kandidat za predsjednika kad se ne bi sjetio naših generala koji danas ne smiju doći ovdje, a dokazuju svoju nevinost. Pozdravimo jednim velikim pljeskom generala Zlatana Miju Jelića i generala Miljenka Lasića koji je progoni država za koju se bori. Temeljna zadaća udruge dragovoljaca je zaštita istine o domovinskoj povuci. A suradnja sa odjelom za branitelje, sa službom za branitelje našeg grada, ministarstvom za branitelje županije Zapadno-Hercegovačke i odjelom za branitelje Hrvatskog narodnog sabora i točka. Što se tiče vas, pa vi određujete ovdje, što se tiče statuta, ima nedorečenosti. Nije to krivnja ovdje, nego visokih iz središnjice i gospodine županije Zapadno-Hercegovačke. Ne može se kandidirati čovjek na funkciju jer je udruga nestranačka organizacija. Ja sam radio u udruzi u središnjici od 1995. godine, čast mi je bio do 1998. godine, jer je tada su bile temeljne postrojbe Poskog bojna i Kaženička bojna i Pučanom su vrpcom vezane, a danas se pojavljuju nekakvi organizatori koji zahvaljujući nekakvim dolaze, pojavljuju se i hoće da predstavljaju i branitelje, a šta se radi? Nemojmo bježati od istine. Ljude samo može voditi oni kojima ljudi vjeruju. A organizacijski smo izgubili se. Nemajući ništa protiv, ja bi vas dvojicu protiv prvih kandidata stavio u 10. mjesecu kad su izbori, pa vi ste momci politički, jer vidim. Ja vidim da vi se jako dobro ponašate i šteta vas se ne koristi. Ko pobjedi, ja mu čestitam. Ne bi dugo Vajta rekao većinu to. Ne znam imate li svi statut. Uvažavam i govoru, neću i sve branitelje. Cilj mene je da se vrati udruga branitelja. Ne mene, ja nisam spor, nisam stoji, povuć svoju kandidaturu, moja kandidatura je sigurna. Ne drugi što kaže, Boro, drugi me nagovaraju, ne trebam govoriti, neću duži sa ko te nagovara, kako te nagovara. Ali statut kaže, udruga dragovoljaca veterana Domovinskog rata, Hrvatsko vijeće obrane Hrce, Bosne i Široki Brijeg, je nestranačka organizacija. Samo malo, nisam ja te proficirao jer nisam niti rekao sve dužnosti koje odnašam, zato stan da završim. Izvoli posle reci ljudima, nisam rekao koje sve dužnosti. Zato ne stranačka organizacija, ako osoba koja odnaša, izvoli, tajnik mjesne zajednice, predsjednik nekih mrtvaca, što znaš kom je rekao da te pitam, znaš, hoću još dalje, gradski vijećnik, odbor, nadzorni odbor komina. Ako to nije osoba, ta stranačka, ljudi, ja sam nije. Ništa drugo, predstavit ću vas.
isto kao i oni. Ali opet napominjem statut, krši se statut. Udruga je svih nas. I svi branitelja, ne samo ovi branitelja što su ovdje došli. Imamo, imali puno, ne bi trebalo, jedna, fini 5 sati imamo pričati. Da se ne uvijedi nekoj delegati, ne svemu ne mijenja. Ima i ljudi koji će sami reći kako se preko noći mijenja. Ali vam napominjem, udruga je nestranačka organizacija. Ima još jedan članak, ali to možemo, to je da svaki član ima pravo birati i biti biran. Nije nas ovdje 80 koliko, ako smo mi svi branitelji. Ako mi možemo uzeti pravo da mi biramo u ime toliko je bilo širokom, 1400 nešto branitelja. Brati, svaka na čast. Ne znam šta bi sve na to rekao. Sam znate koliko se radilo, šta se radi. Miro je dobro rekao dvije riječi. Bili ste stup, jesmo bili stup, ali sad smo propast. Znate sami kaj je zadnji put Sabor održao, kako udruge funkcioniraju. Ali sad će neko reći, može ovo, ali još. Ima federa u Zagrebu što pojedine ne udruge ne budu federa. Pa ako može reći, ili ovo je stranačka, ili Likica Tomić, pa zato ona ljudi pola toga i je što stranka petlja sve. Vi ste branitelji. Treba vam biti branitelji, branitelji na prvo na red, a ne osobni korak. Ili interese, kako god ćete, uži krug ljudi, neću prozivati menšu. Imamo čovjeka koji je u 3-4 nadzora odbora, koji je do predsjednik, 2-3 udruge, predsjednik jedni. Na 7 mjesta, pa dajte mi tu formulu da ja uspijem tako, da mogu obnašati 10 dužnosti. I još se mani to branite. Ne bi više, kad vam se predstavi, da li je reći, dragovoljac Domovinskog rata 1.3.1992. pripadnik kažničke vojne 22. renesanskog godine. Čin satnik, umirovljen 2008. odlikovan, Trovisko, spomenicom Domovinskog rata, ljeto, medalje ljeto i Oluja, ranja Oluja. Hvala. Znači, udruga je nestranačka organizacija, udruga kao udruga, kad se formira, ona ne može pripasti nijednoj političkoj opciji. To je nastran, to je, reći, to istina i to bolje. 150 individi imaju svoje funkcije i budi pčelar i budi ovo i budi i ono, to nema nikakve veze. Ako budeš izabran, ti si nestranačka i ti predstavljaš ovo. Ovo nestranačka. Vlado, on je stranačka osoba, on ne može biti u izboru nikad. Jer držimo se statuta. Dajte. Jer podnije ostavku, ne mora se, to će, mora rasprave. Bira se predsjednik svim braniteljima. Svim braniteljima. Ne, svi braniteljima. Ne, kako ne svi? Kako ne svi? Određenu skupnu ljudi, da dragovoljci branitelji, predstavljamo branitelje. Branitelje koji su ugroženi na svim frontovima. Ne predstavljamo određenu skupnu ljudi, mene, tebe, njega. Ima ljudi kući koji nemaju pojesti. To i ti to vrlo dobro znaš kako im se nosilo i sve. Nemoj god ne predstavljamo branitelj, ovo je braniteljska udruga. I nećemo je privatizirati, nećemo dati. Gospodin je stranačka osoba. Ne može reći da nije ako vijek. Bude izabran, ne može više biti stranačka osoba. Gledaj, a zašto nije mogao da gledaj, da pojednostavimo. Znači, Kolinda Grabar-Kitarović je ona... Član HDZ-a ima stranačka osoba kada je... Hoće li podnijeti ostavku na sve dužnosti? To će koji? Ne, neće podmih, ovdje ne možemo birati. Pa imaju tu ljudi koji će birati, ali neće birati, vlasnik birati. Ko kaže Jozadice vlasnik? Pa da, Darivo, čuj Gosec, se narušava, ali nije statut. Nismo, nismo u tome, u toj točci ne narušavamo statut. Jesmo privatiziramo sve, dajemo političkim strankama, ostali ljudi koji nisu određeni niđe, da izvinete sad otvoreno ova gore. Vi ostali koji ste niđe, napušite se koji ja. Jer mi nismo nigdje. Ljudi, odvojite politiku, gledajte, vlade je dobro rekao, izvoli gradi karijeru, i vajte im isto rekao, izvolite ljudi, kante se branitelja, budite branitelji. Budite samo branitelji i predstavljajte branitelji. Nemojte predstavljati nikakvu političku opciju. Ni u ratu nije bilo ni politike, ni opcija političke, bili su branitelji. Ima poslovnik Jozef. Joz ima poslovnik, hoćemo pričati dalje Joz. Hoćemo birati kako je županija stavlja. Da, mi smo se zašli da se vraćamo unazad i ona istre samo na prvo... Istre sam iđo, samo kažem što piše u poslovniku. Dosta više mlađenja branitelja. A nema... Slažem se, neće više biti mlađenja branitelja. Biće sad ovo iđo. Znate što je meni najbitnije? Ja sam čuo svakakve odgovarajuće priče. Mene je najbitnije i najžalosnije kad čuje međusobnu našu svađu. Ja znam jednu rečenicu, ćaća me pokojni uče, složna fraća, dijete, kuću grada. Neslošna ne razgrada. Zašto je to tako? Pa ne znam. Ajmo tražiti razlog zašto je tako rješava. Ništa drugo. Miro Kovac. Zoran Kovac.
Zoran Bila. Dario Rezić. Dalibor Čavar. Glasalo je 75 kandidata, od 75 kandidata koji su glasali za Bog Šnjedevka glasalo je 14, za Hrkač Boro 35, Ljubić Mladen 9 i Rezi Dario 17. Niko nema nadpolovičnu većinu, a u drugim vidiju Hrkač Boro s 35 glasova i Rezi Dario sa 17. Da, ako neko trenutno ima za promijeniti u svoje mjesne zajednice predstavnika u vijeću koji će naslijediti, znači u radu udruge, nek sad se izjasni. A znači niko od nas znači nema pravo da znači sad ja sutra neće određen ko će biti uljutno docu i ko će biti usrnicu ili nekada da se ne bi bio. Svaka područa. Svake sloga kandidata predložio, mi smo ovdje napisali, došlo je u međuvremenu do nekih promjena, pa ću ja sad pročitati kao zove što je suglasni i to je tako. Znači, Nikola Marić, Provo, Dobrić, Grabova Draga. Andrija Kraljević, Mokrović. Zoran Bilać, Tučinović. Marko Škegro, Bol. Jozo Brkić, Raz. Vladen Ljubić, Ljubotić. Zdenko Ljubić, Crne Lokve. Zdenko Jelić, Trn. Nedjeljko Bokšić, Ljuti Dolac. Bio je predložen Ivan Đolo za Biograd, sad je Branislav Kvesić. Stoji li to, pitam vas dobro? Stoji. Dobro. Marinko Tadić, Jare. Tomislav Četke, Zudarić. Dragan Zelenika, Grada Zgostuša. Josip Bošnjak, Liva Obala. Dario Rezić, Desna Obala. Borislav Zoldo, Izmišno Britvica. Viktor Kvesić, Kočeri. Mile Marušić, Brig. Željko Crnjac, Dobrković, Blago Ljubić, Privar, Kristijan Crnjac, Crnač, Franko Škrobo, Dužice, Miljenko Musta, Čerigaj, Samir Zovko, Oklaji i Dalibor Čavar, Krešpa. Ko je za ovakav sastav vijeća, molim da se izjasni i dalje ruke. Zahvaljujem, znači, članovi vijeća su ovi prije pročitani i kaže, želim uspješan rad, evo i sebi i svojima sa novim predsjednikom, valjda ćemo. Ante Kožić, Željko Tole, Mile Šušak, Željko Škegro, Ivica Ljubić, Bože Soldo i Slaven Lašić. Ko je za ovakav sastav suda časti da se izjasni i dizajne ruke? Nadzorni odbor su predloženi Ivan Knežović, Zdravko Kraljević, Miro Zelenika, Božo Pavković Goba, Mario Slišković, Gojko Bazna i Miro Knežović. Ko je za ovakav sastav nadzornog vijeća, molim da se izjasni i dizajne ruke? I imamo još kandidate za dopredsjednike. Predlaganja kandidata za predsjednika pokušavali smo da zadržimo neku kako teritorijalnu zastupljenost, pa sam recimo ja predložen kao eto, iz razloga nekoga ko stari predsjednik, što sam bio eto, da sudjelujem i dalje u radu s novim predsjednikom. I ovi predloženi su kandidati, znači Zdenko Jelić, Josip Bošnjak, Borislav Soldo i Tomislav Četki. Predloženi dopredsjednici su automatski članovi vijeća, pa ako je, ko je za ovakav prijedlog ili ako ima neko drugačiji prijedlog, molim da se izjasni. Ako ima neko drugačiji prijedlog, ne prekne. Ja mislim da moraju biti 4 fiksne, ali može još biti dodatno. 4 tiše, tamo. Znači u statutu 4? 4, jesu. 4. Mislim da moraju 5 šire. Ne, 4 do 5. Ko je za ovakav zastupca vijeća? To je dobro predsjednika. Marko Matić, informatika 0, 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 0
Daj im poferi. Neko misli o čestitam Bori i očekujem jednu stvar od njega. Znate koji? Onu iz statuta prvu. Podnesi ostavku rođene odbore, podnesi ostavku gradskom vijeću. Tada ćeš biti radostan za sve vreme. Dok se god budeš deklarirao na jednu stranu i vršio te funkcije, neće biti čestitam. Nemoj misli da ima nešto protiv tebe, ali statut kratko jasno kaže. Ne stranačka osoba. Izvolite gospodine, čestitam vam. Sretno. Ja mogu ga ovdje uvodniti. Neka moment još da se odrati sa vodom. Jedino što za vi branite da možete da podnesi ostavku stranički. Evo, samo prije njega da... Evo, ja kao predsjednik županijske... Pa ćemo... Svaka... Puno vam hvala, bili ste veličanstveni. Drago mi je da je bilo više kandidata. Drago mi je da ste ovo uspješno radili. Drago mi je da imate razumijevanje. I puno vam hvala, evo, samo nastavite ono što smo rekli, učlanjivajte članove i tako, evo. Ajmo Jožu, ajmo Jožu, pozdrav će biti! Daj, ipak to da se nekali! Samo morate ovo, morate na kvorima, evo da se onda deo izabrani prezin, ne ćemo ga sad odmah bogati. Tako je. Tako je, tako ja. Ajmo, Bore, izvoj. Evo, o Juri, hvala se svima, onaj, koji su glasali za me i koji nisu glasali za me, znači, ne puno pametovati, znači svi smo opet skupa. Ako nismo, nismo ništa radili. Ništa mi ne znači 39, 36, to ništa. Znači sad se hvata glavni broj 25, to će mi reći. Znači moramo biti skupa i raditi. Zajedno smo skupa, tako je. Ovo sve su kao prije to, doista mi znači da smo ništa napravili. Još je ovo. Hvala na povjerenje. Evo da smo ovdje što sjećam to. Jeste li očekivali ovo? Pa moram biti iskren, i nisam i jesam, evo, kazao sam i u obraćanju na nagovor kolega, prihvatio sam kandidaturu, mada znam šta to znači i koja je to odgovornost. Preko desetljeća nije se održala skup vaš, nije se birao odbor, da li ste sad spremni to malo češće održavati? Više se boriti općenito za branitelje, ne za pojedince, jer kako smo mogli ovdje čuti, bilo je znači pritisak kada se isključivo za pojedince ovo sve odnosi, a sad se nadamo i vjerujemo da ćete raditi općenito za braniteljsku populaciju. Da li ste spremni ući u taj koštac i pobrinuti se za sve branitelje? A evo, koliko mi iz dosadašnjeg rada ljudi mogu prepoznati, znači moj stil rada je ne sam, znači radio sam u svim organizacijama i tijelima u kojim sam bio uključen sa suradnicima. Ako mi ovdje danas izabrani vijeće ne budemo radili skupa, znači ja kao pojedinac ne mogu ništa sam promijeniti. Svjestan sam da se može dosta toga uraditi, a po pitanju evo, same organizacije i članstva i dalje prava ostvarivanja, znamo svi da to ima prostora za rad, ali opet još jednom podlačim, radit ćemo koliko ćemo uspjeti, evo, kada će naredni period, vidit ćemo. Hoćete li gledati svakog branitelja isto? Pa, to sam mislim uvijek i do sad pokazivao, nisam neke razlike pravio koje otvoren sam bili za suradnju do sad. Kroz ovo što sam radio, evo, kroz odbor za branitelje, nastojao sam sve pozivati i okupljati. Koliko sam uspio, mislim da nije bilo samo do mene, tu je odgovornost svakoga pojedinačno. Hvala.